Ova životinja teži gotovo tonu, kroz šikaru juri brzinom do 50 km/h i sposobna je srušiti čeličnu ogradu. Upoznajte europskog bizona, šumskog titana starog kontinenta. Prije 100 godina čovjek ga je posve izbrisao iz divljine, no čovječanstvo je potom učinilo nešto što i danas zvuči nevjerojatno. Vratilo je ovu vrstu u život. Krenut ćemo tim putem iznutra, od tragedije posljednjih preživjelih jedinki do zapanjujućeg trijumfa diva, koji upravo danas iznova piše zakone divljine. Duboko u šumi, tek rođeno bizonče mora se pokoriti nemilosrdnom pravilu. Ima tek nešto malo više od 3 sata da se uspravi na noge. Ako mu se zglobovi dovoljno brzo ne ojačaju, jednostavno neće preživjeti. Mladunče teži svega 25 kg, smiješno malo usporedbi s majkom koja ima pola tone. Prvi dana ženka svoje mladunče s potpunom predanošću skriva u najgušćem raslinju, ne udaljavajući se od njega dok ono ne ojača. Odmah ga počinje lizati kako bi mu potaknula mišiće, jer biologija ove vrste zahtijeva izrazito brz razvoj. Vrlo brzo mladunče mora biti izrazito brz razvoj. Vrlo brzo mladunče mora biti spremno pratiti stado. Tu žurbu diktira nemilosrdna evolucija. Davni predak europskog bizona, stepski bizon, nekoć je bio raširen diljem cijele Euroazije. Ovaj pretpovijesni div dosezao je 100 metra u grebenu i težio više od tone. No tijekom posljednjeg ledenog doba vegetacija se drastično prorijedila, a klima se korijenito promijenila. Da bi se prehranile i preživjele u tim novim uvjetima, životinje su se morale mijenjati. Priroda je vrstu prisilila na prilagodbu, postupno pretvarajući tog kolosa otvorenih prostranstava u današnjeg šumskog bizona. Kako pokazuje poljski zoolog Jan Stoltzman u svom temeljnom dijelu predstavljenom na Međunarodnom kongresu za zaštitu prirode u Parizu, ta je preobrazba bila idealan biološki kompromis. Stoltzman, koji je koordinirao spasilačke napore za ovu vrstu, detaljno je opisao kako je nekadašnji stanovnik ravnica potpuno preoblikovao svoje navike i prehranu, kako bi se prilagodio šumskom ekosustavu, pritom ostajući najveći i najsnažniji sisavac europskog kontinenta. No ni tako savršena prilagodba nije bila dovoljna da životinju zaštiti od utjecaja čovjeka. Svaki udah našeg malog junaka pravo je čudo. Početkom 20. stoljeća u šumi Bjauvezi nestao je posljednji divlji nizinski bizon. Slobodna populacija pala je na nulu. Od nekoć ogromne loze ostalo je tek nešto više od 50 jedinki, raspršenih po zoološkim vrtovima diljem svijeta. Rođenje ovog mladunčeta danas bilo je moguće samo zato što su ga znanstvenici, komad po komad, iznova sastavili. I još više, genetski preci svih današnjih divova bilo je samo 12 preživjelih životinja. Mladunče čini svoje prve, sigurne korake, a majka ga izvodi iz skrovišta da se pridruži stadu. Ono još ne zna da su zakoni ovog prastarog svijeta okrutni i da iza ruba zaštićene livade već vreba opasnost. Je li novo rođenče spremno suočiti se s onim što ga čeka? Život u stadu dvodnevno mladunče pridružuje se majci unutar stada, gdje mu je život odsad podređen strogim društvenim pravilima. Cijelom skupinom upravlja jedna stara i iskusna ženka, matrijarhinja. Ona odlučuje o smjerovima kretanja, bira mjesta za odmor i koordinira postupke skupine u slučaju opasnosti. U ovoj strukturi vlada izraženi matrijarhat. Odrasli mužjaci, čim dosegnu spolnu zrelost, ostaju izdvojeni na rubu i stadu se približavaju samo tijekom razdoblja parenja. Za novorođenče stado postaje jedinstven zaštitni organizam u kojem odrasle ženke zajednički bdiju nad mladima. No majčinska veza ostaje sveta. Suprotno uvriježenom mišljenju, ženka bizona doji isključivo vlastito mladunče koje prepoznaje po jedinstvenom mirisu i glasu, a svako drugo mladunče koje bi pokušalo posisati odlučno odbija. Glavna je zadaća tog razdoblja da se tijekom kratkog ljeta krhko mladunče pretvori u snažnu, otpornu životinju sposobnu preživjeti nadolazeću zimu. Oponašajući postupke odraslih, mladunče brzo usvaja ključne vještine preživljavanja i otkriva golem jelovnik. Prema opsežnim botaničkim istraživanjima znanstvenika Sveučilišta prirodnih znanosti u Varšavi. Prehrana europskog bizona obuhvaća više od 300 različitih vrsta biljaka. Mladunče postupno majčino mlijeko nadopunjuje travom, lišćem, mladim izbojcima grmlja, korom, pa čak i lišajevima. Taj je jelovnik strogo sezonski. Ljeti se stado hrani mekim zelenilom na šumskim čistinama. Prema jeseni prelazi na bobice, gljive i žir, a zimi se oslanja na grančice i granje. Kako bi probavili tolike
količine žilavih vlakana, bizoni slijede strog dnevni raspored. U livade izlaze u zoru i sumrak, a ostatak dana provode u srcu šume, gdje mirno počivaju, preživaju i njeguju se u zaklonu drveća koji ih štiti od dosadnih kukaca. Istodobno mladunče razvija jedinstvenu zaštitu. Njegovo mladenačko riđe krzno postupno tamni i pretvara se u gustu tamnost među dlaku. Koža mu se prekriva kratkim, ali izuzetno gustim paprijem i obilnim slojem zaštitnog loja. Ta kombinacija djeluje savršeno. Krzno gotovo uopće ne propušta vlagu izvana i učinkovito zadržava unutarnju toplinu. Na prednjem dijelu tijela razvija se gusto krzno debljine i do 7 cm. Takav prirodni ogrtač omogućuje odraslom bizonu da bez poteškoća izdrži mrazeve do 30°C i žestoke snježne oluje. Ipak glavna opasnost za mlado bizonče su predatori. Vukovi i medvjedi neprestano nadziru kretanje stada, vrebajući najslabiju kariku. Sam mladunče nema nikakve šanse. No kolektivnu taktiku bizona evolucija je usavršila do automatizma. Na prvi znak opasnosti stado se trenutačno preslaguje, formirajući zbijenu kružnu obranu. U središtu tog prstena skrivaju se najranjiviji članovi skupine, mladi i stariji. Odrasle ženke postavljaju se rame uz rame, okreću glavu prema van i pokazuju svoje moćne rogove procjenjujući izvor prijetnje. Nijedan vuči čopor ne može probiti takvu živu branu. Odrastanje i sazrijevanje u toj sigurnosti mladunče provodi prve godine, postupno dobivajući na težini i pretvarajući se u snažnog mladog bika. No otprilike u 3. godini njegov život unutar obiteljske skupine dolazi kraju. S nastupom spolne zrelosti mijenja se hormonska ravnoteža mladog mužjaka, koji počinje pokazivati samostalnost. Prirodno se udaljava od majčinog stada, pridružuje se vršnjacima i osniva vlastitu momačku skupinu, krećući tako na samostalan put kroz divljinu. Trogodišnji mladi mužjak odjednom se nalazi u potpunoj društvenoj izolaciji, nemilosrdno istjeran iz majčinog stada u kaotičan svijet mladenačkih skupina. Jučerašnji zaštićeni ljubimac sada mora preživjeti među drugim izopćenicima poput sebe u izdvojenim momačkim stadima. U tim zajednicama autoritet i status ne stječu se rođenjem, mjere se isključivo zakonima čiste fizike i sirove snage. Upravo se u tom razdoblju odvija spektakularna tjelesna preobrazba koja nezgrapnog tinejdžera pretvara u dovršeno biće. Izvana mladi bizon počinje djelovati neuravnoteženo, prednji dio tijela izgleda ogroman i masivan u usporedbi sa vitkom, gotovo stisnutom zadnjičom. Kako pokazuju profesori Zbigniew i Malgorzata Krasinski, u svom temeljnom znanstvenom dijelu Europski bizon, ta izražena asimetrija tijela zapravo je duboko funkcionalna. Sva glavna muskulatura životinje koncentrirana je u području ramenog pojasa. Tu nastaje čuvena grba, koja krije golema, koštana ispupčenja kralježaka, trnaste nastavke duge i do 30 cm. Ta snažna, koštano-mišićna struktura služi kao idealna poluga za stabilizaciju i pokretanje teške glave. Kod bliskih rođaka našeg junaka, američkih bizona, ovaj je mišićni čvor toliko razvijen da im omogućuje da glavu koriste doslovno kao plag, probijajući se kroz višemetarske zimske smetove kako bi pronašli travu skrivenu pod snijegom. Europski bizon glavu nosi uspravnije, no raspolaže jednako impresivnim potencijalom snage za svladavanje bilo koje šumske prepreke. Masivan prednji dio životinje podupire iznimno pokretljiv lokomotorni sustav. Vitka zadnjica krije mišićave noge sposobne u trenu pokrenuti ovog tonu teškog diva brzinama od 40 do 50 km/h. Za razliku od utrkivačkih konja, građenih za duge staze, ovaj je bizonov sprint zamišljen za kratke udaljenosti od nekoliko stotina metara, ali u šumi mu nema premca. Tamo gdje bi se svaka druga velika životinja zaglavila ili okrenula, ovaj razjareni div s lakoćom probije vjetroizvale i hrpe trulog drva. A ipak, ta prividna nezgrapnost potpuno je varljiva. Obdaren fenomenalnom izdržljivošću i snažnim nogama, mladi bik bez vidljivog napora preskače visoke ograde ili stabla oborena stoljećima ranije. Stražnje noge životinje izrazito su pokretljive i sposobne isporučiti nagli udarac ogromne snage, u stranu ili prema natrag. Zbog čega je putanđa njegov obran potpuno nepredvidiva za predatore. Unutar svoje momačke skupine, naš junak provodi nekoliko godina, neprestano ispitujući granice vlastite tjelesne snage. To je razdoblje intenzivnog treniranja, tijekom kojeg se izdržljivost kostiju i gustoća mišićnih vlakana dovode do krajnjih granica u stalnim igrarijama i obračunima s vršnjacima.
Pouzdanu zaštitu od ozljeda pruža svojevrstan prirodni pancirni prsluk. Koža na vratu i prsima bika deblja je od 2 cm, upijajući glavne udarce rogova suparnika. Bizoni u tom razdoblju pokazuju izazivački temperament, aktivno razdob pokazuju svoje borbene tehnike jedni protiv drugih i redovito dokazujući nadmoć nad povremenim stanovnicima šume, od jelena lopatara do domaćeg konja koje odlučno tjeraju s najboljih izvora hrane. Životinja uči obuzdavati vlastitu golemu snagu jer je pred njom najvažnija kušnja zrelosti. Postupno mladenački polet ustupa mjesto impozantnoj masi, a visina i težina bika dosežu vrhunac. Ljeto se bliži kraju, a organizmu mladog titana pokreće se nepovratan kemijski proces koji odjednom briše svaki strah i svaki oprez. Sezona parenja golema hormonalna eksplozija tjera slobodne mladiće da napuste svoja sigurna područja i krenu prema stadima ženki, gdje je zrak već zasićen mirisom nadolazećeg totalnog sukoba koji suparnika može zauvijek slomiti ili okruniti novog kralja šume. 10-godišnji bizon u punoj zrelosti pravi je živi spomenik divljine. U toj je dobi na vrhuncu fizičke forme, a njegova težina može doseći impresivnih 800 do 850 kg. Kad ovaj div prolazi kroz šumsku šikaru, čini se da se samo tlo trese pod njegovom težinom. U punom jeku sezone parenja razina testosterona u krvi bika premašuje sve uobičajene granice, zbog čega privremeno zaboravlja na oprez i instinkt preživljavanja. Od kraja srpnja do kraja listopada šumski masivi odzvanjaju karakterističnim, snažnim zvukovima, dubokim, gotovo utrobnim rikama, hroptajima i puhanjem, kojima odrasli mužjaci najavljuju svoju prisutnost kilometrima uokolo. Miroljubivi div biljojed privremeno ustupa mjesto razjarenom gladijatoru. Tijekom tog razdoblja bikovi se pridružuju skupinama ženki i počinju sustavno progoniti mlađe ili slabaje suparnike, tjerajući ih da drže razmak. Ako mužjak pronađe ženku spremnu za parenje, prati je u stopu, ne udaljavajući se od nje. No kad dva jednako snažna titana zatraže isti teritorij, započinje složeni ritual psihološkog pritiska. Bizoni izvode pravu predstavu mišićne demonstracije. Okreću se bočno jedan prema drugome, izlažući svoju golemu veličinu i naježenu grbu, kako bi slomili volju protivnika prije bilo kakvog fizičkog kontakta. Kako pokazuje profesorica Wanda Olek, u sklopu dugogodišnjeg rada pod okriljem Sveučilišta prirodnih znanosti u Varšavi, fiziološka cijena ovog razdoblja za mužjake iznimno je visoka. Istraživanja pokazuju da se bikovi u ime dominacije gotovo posve odriču hranjenja i normalnog sna. Kako bi potvrdili svoja prava i u što većoj mjeri raspršili svoj miris, mokre po tlu i bijesno se valjaju u nastaloj blatnjavoj kaljuži, podižući oblake prašine kopitima. To je posljednja faza upozorenja prije mogućeg sukoba. Ako nijedan od dvaju divova ne ustukne, bikovi se približe na malu udaljenost, prijeteći spuste glave i sudare svoje moćne rogove. Slijedi iscrpljujuće sučeljavanje snaga, impresivan dvoboj izdržljivosti u kojem svaki borac pokuša gurati, zaljuljati masu protivnika i prisiliti ga na povlačenje. Čupovi dlake lete na sve strane, a tlo podrtava pod kopitima. Većina se sukoba riješi već u fazi demonstracije snage, no u stvarnim obračunima mužjaci riskiraju ozbiljne ozljede, duboke rane od rogova ili teške nagnječine. Tijekom tog iscrpljujućeg maratona dominantni bik može izgubiti i do 100 kg čiste mase, pretvarajući se u iscrpljenog, ali pobjedničkog borca. U vrevi sezone parenja mužjaci gube svaku opreznost, mogu se naglo pojaviti na cestama, posve ignorirajući buku prometa, stvarajući time opasne situacije zbog potpune ravnodušnosti prema vanjskim podražajima. Pobjednik stječe pravo produžiti svoju lozu, osiguravajući nastanak nove generacije bizona, dok se poraženi povlači duboko u šumu za liječiti rane. Ispunivši svoju biološku misiju, ovaj se div vraća samotničkom životu u divljini, prepuštajući vođenje stada staroj, iskusnoj ženki. Jer u društvu bizona vlada strogi matrijarhat, bizon kao arhitekt ekosustava. Pa ipak, doprinos ovih divova prirodi seže daleko izvan sezone parenja. Pravi inženjeri ekosustava, bizoni svojim kopitima, težinom i apetitom stoljećima oblikuju krajolik, postajući glavnim graditeljima cijelog europskog ekosustava. Jedan jedini odrasli bik sposoban je preoblikovati geografiju čitavog šumskog masiva samo obavljajući svoje svakodnevne aktivnosti. Teški koraci ovog diva ne uništavaju ekosustav.
Oni doslovno pokreću motor novog života. Postajući dominantnim mužjakom, on se pretvara u ono što znanost naziva ključnom vrstom keystone species i inženjerom ekosustava. Bizon aktivno preoblikuje šumsko stanište po vlastitoj mjeri, stvarajući dom za tisuće drugih organizama. Probijajući se kroz šikaru, ovaj tonu teški div lomi stare grane, guli koru sa stabala i obara trulo drveće, puštajući sunčevu svjetlost u najmračnije kutke šume. Na mjestu tih čistina nastaju svjetle proplanke u kojima korijenje puštaju trave i pionirsko. Cvijeće, koje bez toga nikad ne bi izniklo pod gustim krošnjama. Bizon redovito uređuje i kupke u prašini, kopajući ogoljena područja tla. U tim se u dubinama nakuplja vlaga, stvarajući male vodene točke idealne za rijetke vrste kukaca i vodozemaca. Drugi nezanemariv čimbenik čine tone izmeta koje proizvodi ova živa tvornica. Životinjski izmet postaje iznimno snažno gnojivo, ali i stanište za stotine vrsta kornjaša i ličinki koje pak privlače ptice. Čak i gusto krzno ostavljeno na grmlju tijekom mitarenja pronalazi svoju svrhu, ptice ga koriste kao najbolju toplinsku izolaciju za oblaganje gnijezda. Kako ističe ekologinja Yvonne Kemp, koja koordinira međunarodne projekte reintrodukcije bizona u Nizozemskoj i Španjolskoj. Bez ovih velikih biljojeda šume se brzo pretvaraju u jednolične šikare siromašne biološkom raznolikošću. Njezino terensko iskustvo pokazuje da bizon stvara jedinstven prirodni mozaik sastavljen od livada. Podrasta iz zasjenjenih područja, višestruko povećavajući biološku raznolikost. Tu tvrdnju potvrđuju i stručnjaci organizacije Mossy Earth, na mjestima gdje su šumski bizoni ponovno naseljeni, zabilježen je dramatičan porast broja malih sisavaca i pjevica. Za prehranu jedne skupine potreban je golem teritorij i do nekoliko desetaka četvornih kilometara po stadu. Nekoć su samotni mužjaci prelazili stotine kilometara, slobodno povezujući populacije i miješajući genetsko nasljeđe. Danas im na putu stoje autoceste i gradovi, blokirajući prirodne migracije. Znanstvenici su prisiljeni ručno prevoziti životinje kamionima između rezervata diljem Europe kako bi umjetno održali tu metapopulaciju i spasili izolirane skupine od genetskog propadanja. No dok čovjek nastoji na razini cijelog kontinenta ponovno uspostaviti te veze, biološka prijetnja vreba u samom srcu divova. Genetski izazov i budućnost vrste zbog povijesne pojave poznate kao efekt utemeljitelja ili genetsko. Usko grlo, svi današnji europski bizoni potječu od tek 12 predaka utemeljitelja. Ta kritično smanjena genetska raznolikost lišila je vrstu snažnog imuniteta. Danas su ovi šumski divovi potpuno bespomoćni pred infektivnim keratokonjunktivitisom, podmuklom bakterijskom bolešću sposobnom da u samo nekoliko tjedana nekoć strahovanog kralja pretvori u bespomoćnu, slijepu žrtvu. Naš junak sada ima 20 godina, a njegov je organizam u stanju krajnje tjelesne iscrpljenosti. Bik više ne može doseći nekadašnju munjevitu brzinu, a zglobovi koji su mu nekoć omogućavali lako preskakanje vjetroizvala sada mu uzrokuju stalnu bol. No najveća opasnost koja vreba na ovog ostarjelog diva ne krije se u prirodnom propadanju mišića, već u nevidljivoj zamci, skrivenoj u svakoj njegovoj stanici. Ta kritična ranjivost posljedica je onoga što suvremena znanost naziva efektom utemeljitelja. Svaki bizon koji danas postoji na planetu u sebi nosi pravo evolucijsko prokletstvo. Kako pokazuju genetičari Sveučilišta prirodnih znanosti u Varšavi. U sklopu pokazuju genetičari Sveučilišta kartiranja molekularnih markera, sve suvremene populacije ovih divova broje samo 12 zajedničkih predaka utemeljitelja. Zbog tog kritičnog pada brojnosti početkom 20. stoljeća, vrsta je izgubila golem dio svog izvornog genetskog nasljeđa. Životinje su, genetski gledano, postale gotovo zrcalne kopije jedne druge, što ih je lišilo svake prirodne imunološke varijacije. Bizon je zaštićen od vanjskih fizičkih prijetnji, no ostaje potpuno nenaoružan pred parazitima i infekcijama koje obična divlja vrsta ne bi ni primijetila. Najgori nevidljivi neprijatelj starom vođi prilazi na krilima običnih šumskih muha. Paraziti nematode iz roda telazija prodiru u vezivnu ovojnicu oka životinje, uzrokujući telaziozu, brz proces koji vodi do potpune i nepovratne sljepoće. U velikim stadima muhe trenutačno prenose ličinke s jedinke na jedinku, pretvarajući lokaliziranu infekciju u pravi biološki požar. Za predatora od 100 kg sljepoća znači smrt.
No za tonu teškog šumskog diva ona životinju pretvara u živu, prestravljenu metu koja ugrožava cijelo stado. Tu se znanost sudara s teškim medicinskim paradoksom. Bizon nije domaća životinja. Nemoguće ga je uhvatiti i liječiti u veterinarskoj klinici. Sam čin hvatanja, obuzdavanja u ogradi i izlaganja ljudskoj prisutnosti kod ove divlje životinje izaziva ekstreman stres koji se često završava trenutnim srčanim zastojem usred samog postupka. Zato veterinari i šumarski djelatnici imaju na raspolaganju samo jedan doista djelotvoran alat za zaštitu populacije. Radikalno sanitarno usmrćivanje zaraženih, oslijepljenih jedinki. Ustrijeljenog titana potom pomno pregledavaju nekoliko veterinarskih timova koji provjeravaju tkiva u potrazi za opasnim patogenima, tuberkulozom, ali i virusom slinavke i šapa te bolesti plavog jezika. Kako bi spriječili izumiranje cijele populacije. Nasljeđe i nova nada smrt starog vođe ipak više ne znači kraj cijele loze. Danas populacija europskog bizona doživljava najspektakularniji povratak u povijesti planeta. Gotovo izbrisani s lica zemlje, ovi su se divovi vratili u suvremeni svijet gdje sada iznova dijele teritorij s ljudskom civilizacijom. Životni ciklus našeg junaka se okončao, no njegovo se nasljeđe ostvarilo u stotinama novih, slobodnih stada koja danas naseljavaju kontinent. Od danskih otoka do Karpata. Suvremena strategija zaštite bizona posve je napustila ideju okupljanja svih životinja na jednom mjestu. Znanstvenici su shvatili da bi jedno golemo stado predstavljalo biološku bombu s odgođenim djelovanjem. Kad bi u šumi Bjauvezi, gdje danas obitava više od 1500 bizona, izbila opasna infekcija sposobna ubiti više od polovice populacije, ugrozila bi cijelu vrstu. Kako bi se izbjegla katastrofa razmjera cijelog kontinenta, razvijena je napredna strategija metapopulacije. Stvaranje mreže malih, međusobno izoliranih skupina od po 30 do 40 jedinki. Svaka takva mini populacija stavljena je pod potpuni nadzor određenog šumarskog ureda, dok genetsku razmjenu među njima osiguravaju nomadski bikovi, sposobni prijeći stotine kilometara u potrazi za novim ženkama. Prema dugoročnim projektima Sveučilišta prirodnih znanosti u Varšavi i Poljskih državnih šumarskih ureda, aktivna zaštita vrste dosegnula je novu tehnološku razinu. Stručnjaci se više ne zadovoljavaju promatranjem životinja, oni doslovno preuređuju krajolik prema njihovim potrebama. U srcu šumskih masiva, daleko od poljoprivrednih površina, šumari redovito kose čistine, uređuju umjetna vodena mjesta i pripremaju tone kvalitetnog sjena za zimu. Kako bi obogatili jesenju prehranu divova, istraživači sade stare sorte jabuka koje ne zahtijevaju nikakvu kemijsku obradu i daju potpuno organske plodove. Sve to s jednim ciljem, zadržati bizone unutar šumskih područja koja su im namijenjena i svesti njihove kontakte s ljudima na najmanju moguću mjeru. Pa ipak, sve je teže obuzdati prirodni potencijal vrste u punom zamahu oporavka. Broj bizona u Europi raste za oko 10% godišnje, dok se dostupni slobodni prostori šire preveć sporo. Neizbježno, ovi divovi napuštaju šumske masive i pojavljuju se na poljoprivrednim zemljištima. Tu nastaje ozbiljan gospodarski sukob, samo 20 odraslih bizona dnevno pojede oko tonu zelene vegetacije. Devastiraju čitave hektare usjeva ozime žitarice, uljane repice i kukuruza, a ono što ne pojedu izgaze svojim masivnim kopitima tijekom odmora. Čovječanstvo se time nalazi pred velikim izborom koji zahtijeva temeljito promišljanje naših uobičajenih navika. Budućnost ove pretpovijesne vrste više ne ovisi o biološkim čimbenicima, već isključivo o dobroj volji ljudi. Društvo će morati prihvatiti neizbježna ograničenja, naučiti nadoknađivati štete poljoprivrednicima i priznati da dio teritorija kontinenta ponovno pripada ovim divljim divovima. Jesmo li spremni na takvo susjedstvo? I hoćemo li uspjeti sačuvati divlje srce Europe za buduće generacije? To je upravo danas glavno pitanje na koje se odgovor tek piše. No čak i kad tijelo starokralja na koncu popusti, suvremena znanost pronalazi način da mu podari oblik biološke besmrtnosti. Danas djeluje Svjetska banka gena europskog bizona, u kojoj se čuvaju uzorci DNK gotovo 3000 jedinstvenih jedinki. Istraživači su naučili prikupljati i duboko zamrzavati reproduktivne stanice, spermije i jajne stanice odmah nakon smrti najznačajnijih primjeraka. U laboratoriju je već uspješno provedena in vitro oplodnja,
a znanstvenici aktivno ispituju prijenos embrija ženkama surogat majkama. Ova ledena arhiva stvorena je za slučaj mogućih kritičnih epidemija. Ako bi živa populacija oslabila zbog nove infekcije, te bi se zamrznute stanice izvadile iz tekućeg dušika kako bi umjetno osvježile genetsko nasljeđe vrste i spasile je od novog izumiranja. Ostarjeli titan polako se povlači u srce šume, prepuštajući vodstvo stada novim, mladim bikovima, dok se njegov genetski kod sigurno čuva u kriogenim komorama za budućnost. Njegov osobni životni ciklus bliži se kraju, no putanja njegovih posljednjih koraka vodi ovog diva prema najopasnijoj granici, onoj gdje divlja šuma naglo prestaje. Ustupajući mjesto betoniranim cestama, brzim autocestama i obrađenim poljima civilizacije, koja nije osobito spremna na susret s ovim pretpovisnim divovima.